Pa radi se o političkim pregovorima i očito je da je postignut dogovor, tako da je to to. Mislim da će neka imati kvalitetne ljude, s obzirom na to da su se mogli čuti kritike kako baš nemaju kvalificirane. Vjerujem da će ponuditi ljude, to su pozicije državnih tajnika, to osim što su ljudi političke osobe, moraju biti i stručne osobe, tako da vjerujem da će ponuditi kvalitetne ljude. A hoće li HDZ napraviti ono što Brenovac kaže da se proširi taj krug ljudi koji može ministar biljeta ustati? Nismo o tome razgovarali, tako da vam ne mogu dati odgovor na to pitanje. A kako vam to zvuči? Pa ima to logike, zato što smo zaista ponekad limitirani kao dužnosnici i čelnici državnih tijela, jer su vrlo stroga ta pravila koja nas obvezuju da uzimamo ljude isključivo iz državne uprave. I ako ne možeš pronaći adekvatnu osobu, onda se nađeš u dosta neugodnoj situaciji. Tako da mi to ima dosta logike da političar dolazi sa svojim timom, naravno to ne može biti sad 10, 20, 30 ljudi, nego nekoliko najbližih suradnika, to mi je logično, ali i o tome se još moramo dogovoriti. Hoće li imenovanje biti već sutra na vladi? Pa to morate pitati vladu. Prema onome što sam čuo, bit će jedan značajan dio, ali ne mogu govoriti o vladi, naravno.